Jučer si dobila nove cipelice za balet. Nemoguće da su danas već uništene. Baš kao da si trčala po sobi cijelu noć. Ne sjećam se. Što? Ne sjećaš se? To je tvoj odgovor kao princeze. Ej, vas dvije, spavate u istoj sobi. Jeste li nešto vidjele? Nismo, oče. Pa znaš, mi spavamo cijelu noć. Meni izgleda da plešete u tim cipelicama cijelu noć. Stvarno, princezo, po noći izlazite iz kuće. Ne mogu to ni zamisliti. Ti bi trebala biti uzor svima. Da. Kuda ćeš? Ti ideš na ples, zar ne? Povedi nas sa sobom, molim te. Nije fer da samo ti izlaziš i zabavljaš se. Nije fer, molim te. I mi bismo htjeli plesati. Bolje ne. Znate, iscrpile biste se plešući cijelu noć. Ali ti svejedno ideš, zar ne? Da, koliko god se iscrpila, ne mogu više bez plesa. Pa makar me otac kaznio, ne mogu izostati. Hej, hoćete li spavati cijeli dan? Ustanite odmah, doručak je gotov. Ne. Ne, sad vas tri, ne. Što se događa s vama? Pa ništa ne jedete. Nisam gladna, oče. Kako sam pospana. To je nepristojno. Stvarno sam pospana. O, vas tri, bile ste na plesu cijelu noć, nije li tako? Priznajte. Nismo bile nigdje. Kako to govoriš? Ali to je istina. Ma, nemoj. Dobro, od danas će vrata po noći biti zaključana. Neće vas valjda smetati. Ne, nimalo. Nečuveno. To će vam pomoći da više ne izlazite i da se do sutra ujutro dobro naspavate. Da, oče. Aha. Što je to? Šta se to događa? Aha. Javno priopćenje našeg kralja. 3 kraljeve kćeri po noći izlaze nekuda i plešu dok ne unište cipelice. Zbog toga jako mršave i mogle bi se uskoro ozbiljno razboljeti. Ma je li to moguće? Kralj je odlučio dati jednu kćer za ženu čovjeku koji će pronaći mjesto gdje princeze izlaze na ples i na koji način to čine. Taj će postati kralj. Sve dok se taj problem ne riješi, princeze su u životnoj opasnosti. Kralj također upozorava dobrovoljce da će biti zatvoreni i s njima će se postupati kao s razbojnicima ako ne uspiju provesti odredbu. Da li je to istina? Da, to je istina. Znate, ne bi bilo loše postati kraljem ove zemlje. Riješit ću to sa zadovoljstvom. Ništa neobično. Predlažem da ostavite princezina vrata otvorena i da ih promatrate otuda kako bi odmah primijetili ako po noći izlaze. Pa to stvarno nije nešto. Princeze neće moći izaći, a da vi to ne primijetite.
Prepustite to meni. Računam stvarno na vas. Samo ne smijem zaspati, bit će lako. Vidjet ćete jako jednostavno. Bez brige. Dobro, očekujem rezultate. Žaklina, što da radimo? Nećemo moći izaći na ples. Koju od njih 3 bih trebao ženiti? Moramo nešto izmisliti. Princ nas čeka, znaš? Da, čeka. Princezo, kuda ste krenuli? Nikuda. Hoćete li popiti malo vina? Da, hvala vam. Pomoći će vam da ostanete budni i pažljivi. Pravit ću vam društvo, pa ću ja malo popiti. Dobro, sad idem spavat. Laku noć. Pazite, ne smijete zaspati. Sve je jasno, bez brige. Žaklina, pa on već spava? Da. Što mi se to događa? Tako sam pospao. Žaklina, da. Evo ti, to ti je kazna što su opet uspjele pobjeći. Tako sam ljut da bih te mogao dati odmah pogubiti. O, vidio. Princeze ove zemlje su... Hej ti! Da? Što bi to trebalo značiti? Mladi vojniče, bolje da to zaboraviš. Nitko do sada nije mogao riješiti zagonetku gdje i kako princeze uspijevaju izaći na cijelonoćni ples. Svi koji su to do sada probali završili su u zatvoru. Razumijem, ali kako vidiš, ranjen sam i tražim bilo kakav posao. Mislim da bih mogao pomoći princezama time da ih zadržim da ne odu na ples. Dobro, kako hoćeš. Barem će mi brže proći vrijeme. Siguran sam da neću zaspati. A zašto bi zaspao, a inače ne spavam na dužnosti? Imate jako težak posao, zar ne? Popite malo vina, držat će vas budnim. Baš hoću, hvala lijepo. Nema na čemu. Sad idem spavat. Dobro, laku noć. Baš bi mi dobro prijalo. Ne, nema smisla da pijem vino. Čekaj malo, ako su i drugima ponudile, to znači... To vino ima stvarno divnu aromu, a i okus je predivan. Da, stvarno, pijem u vaše zdravlje, princeze. Ej, što se događa? Već je zaspao. Stvarno je sve popio? Dobro, hajde spremimo se. Daj da otvorimo. Dobro.
slijediti. Da vidim kuda su krenule. Kakva nevjerovatna brzina. K vragu. Kakvo je to čudno lišće. Wow, pa to je srebrno lišće. Odgrnut ću jednu granu. Sada je zlatno lišće. Dijamantno lišće. Oprostite što kasnimo. Dakle, stvarno. To je znači to mjesto na koje one izlaze. Ovu rijeku neće biti lako prijeći. Ova odjeća nevidljivost je moja. Nije baš. Ako hoćeš tako, onda su ove čarobne cipelice moje. Ne, moje su. Ti bi trebao šutiti. Odjeća nevidljivosti i čarobne cipele. One su raspadnute. Zašto misliš da bi princeze trebala umrijeti? Kraj će im doći kada budu plesale i kada se cipele raspadnu. Što to oni pričaju? Misle li to ozbiljno? Ajde, daj mi te krasne stvarčice. Ne, oni su moje. Tko je to? To sam ja, prijatelj. Ko je ovaj tip? Nikad te nisam vidio. A to je jasno, budući da sam tek stigao. Nije istina, varaš nas. Ej, ne ljuti se, prijatelju. Zapravo sam na tragu onim princezama. Ako je to istina, ti si onaj ludi mladić iz grada naše kralja. Da, to. Možemo li ti kako pomoći? Zapravo ne. Promatrao sam vaš nesporazum, a imam i dobru ideju kako to riješiti. I kako to? Vas dvoje okrenite se leđima jedan prema drugome. Onda krenite svaki 30 metara naprijed, a kada ja kažem spremni start, potrčite prema odjeći i cipelama. Tko stigne prvi, njegovo je. A jasno, to ti je dobra ideja. Stvarno misliš da me možeš pobijediti u trčanju? Aha. Idemo. Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Spreman sam. I ja! Na mjesta, spremni? Sad! Dobro je ispalo, a? Hej, ova dvojica su zli duhovi. Mogu vidjeti njihov pravi izgled, ali oni ne mogu vidjeti mene. Dobio sam ovdje mnogo korisnih stvari. Ove cipele su čarobne, mogu ići svugdje i odvesti na mjesto gdje su princeze. Tako sam sretna. Danas te ne puštam kući. Od sada ćemo nastaviti plesati do kraja tvog života. Neću ići kući. Tako sam i mislio. Princezo, probudite se! Pazite, ubit će vas!
radim. Moram nešto napraviti. Aha, znam. Podignite me čarobne cipelice. Gdje smo? Šta je to bilo? Pa ne možemo prijeći ovako nešto. Što ćemo sad? Uhvatite se za moju nogu, brzo. A gdje je? Aha, da. Evo. A tko si ti? To uopće nije bitno. Vi samo bježite. Ne želim umreti. Ako ne želite umriti, trčite u stepenice i to odmah. Pa to je mladi vojnik. Što? Što? Stepenice se ruše. Požuri se, brzo, požuri. Skači. Dakle, gdje si to bio? Spasio si nas. Prestanite! Držite to! Prestanite! Ne želimo umrijeti. Nemojte dolaziti gore, molim vas. Ne udarajte više, ne udarajte. Jutro je. Spašene smo. Žalina! Hvala. Hvala vam, mladi vojniče. Da, pa... Gdje su onda princeze plesale cijelu noć? Da, princeze su bile pod utjecajem zlih duhova i prisiljene su plesati u podzemnom dvorcu. Što? Što to pričaš? Bile su prisiljene. Da, to je točno. To neka budu dokazi. Da, to je srebrno lišće, pa zlatno i dijamantno. Da, cvjetaju u dvorcu zlih duhova ispod ovog dvorca. Zli duhovi. Da, budite sigurni da princezama nikada više neću dozvoliti da izlaze tamo dolje plesati. Kako? Da. Napravio si dobro djelo što si oslobodio princeze. Sada moramo pripremiti svadbu, a pustit ću i sve zatvorenike koji prije tebe nisu bili uspješni.